Ovo je snimka koju su snimili nasilni maloljetnici i njome se hvalili na internetu. 13-godišnjaka su brutalno pretukli, niti za pomaganje nije ih omekšalo. Mještanima je dosta terora. Ponaosob neće pred kameru, ali zato načelnik zna koliko im probleme zadaje nasilna petorka. Tu su razne, razne urede, prijetnje i svake takve stvari. Kada je nađu da kamenuje dosta, imamo dosta ljudi koji rade vani, njihove kuće, njihove prozore, onda prijete bakicama da se više drugu večer neće tu šetati. Grozote koje nije da zagovorite. I mala djeca, znači djeca, ne znam, do prvog, drugog, srednje su tu pod njihovom terorom. Roditelji djecu ni ne puštaju na ulicu. Petorka krade, razbija, nedavno su provalili i svećeniku. Centralna socijalna skrb nije revirao, moram reći, s općinom Kneginec. Policija konstantno s nama kontaktira, oni stvarno unutar zakonske mogućnosti koje i njima i nama daje, moram reći, radi se o 13-14 godina djeci koja, znači, spadaju pod ingerenciju prije svega svoje obitelji, onda Centralna za socijalna skrb. A oca ili majku za svoju djecu očito nije briga, jer nakupili su već 30 prijava. Dovršili smo kriminalističko istraživanje nad maloljetnicima koji su izudarali dječaka po trbuhu i glavi. Posebno je izvješće uz kaznenu prijavu mlađim maloljetnicima proslijeđeno državnom odvjetništvu i pismenim je putem obavješten Centar za socijalnu skrb. 3. prosinca dobili smo potvrdu o njihovom postupanju temeljem naše obavijesti. Centar za socijalnu skrb je prozvan da nije poduzeo ništa. Oni optužbe odbacuju. Poduzeli smo mjere obiteljsko-pravne zaštite koje sustavno provodimo. Jedan je maloljetnik zbog ponašanja smješten u našu jedinicu za prihvat djece s poremećajima u ponašanju. Kako mu se ponašanje nije popravilo, upućen je u dom za odgoj djece i mladeži gdje je izvršena observacija, iz koje se vratio sredinom listopada. Zbog nedostatka kapaciteta, do početka sljedećeg školskog polugodišta, čekamo njegovu institucionalizaciju. Siniša Česi, ravnatelj Centra za socijalnu skrb. Stručnjaci upozoravaju, teško je to razdoblje za djecu kada traže tko su i kamo idu, no loše društvo, alkohol i nasilni sadržaj koje svakodnevno mogu putem medija upiti, zamijenili su obitelj kao središnje mjesto odgoja. Vi ste sigurno razgovarali s roditeljima, što onda oni kažu? Nemoguće razgovarati, njihova djeca su najbolja. Njihova djeca su najbolja, druga djeca to izmišljaju, evo sad ovaj video je dokaz što se sve radi. A ove snimke pokazuju roditeljima i institucijama da problem postoji i ne rješava se.